Ukupan ulog biti će 5200 dolara, danas smo u 24. epizodi, što znači 2400 dolara da nam se skupilo već uloga. Nadamo se da će kriza na kripto tržišu trajati još neko vrijeme, sve znate, tako da kupujemo povoljno još neko vrijeme prije nego što se dogodi eksplozija. Kad i ako se dogodi, ništa na ovom kanalu nije financijski, ništa nije kripto savjet, ja nisam financijski niti kripto savjetnik, dragi gledatelji, ovdje samo u ovoj rubrici pokazujem što ja to kupujem svaki petak za 100 dolara koje kriptovalute i tako dalje. Ovu rubriku radim na mjenjašnici Bybit. Mjenjašnica u top 10 u svijetu e, imaju novost za Europu. Ovdje kliknete na financije, kliknete na karticu i možete zatražiti svoju debitnu karticu Bybit pošalju vam je na adresu, znači brutalna, brutalna pričica kao i mnoge velike mjenjašnice, evo od sada i oni imaju svoju karticu, tako da Slobodno, ako imate nalog na Bybitu, na, e, naručite si karticu da vam je pošalju, jako zanimljiva priča, a ako nemate nalog, onda vam je link, link vam je dolje u opisu ovog videa, možete si napraviti nalog, a mi sada idemo, idemo sada kupovati, idemo trošiti, jedno jako zanimljivo pitanje imam za vas, Uh, napišite mi slobodno u komentar postoji li neki vaš favorit, postoji li neka vaša kriptovaluta u koju vjerujete da će u idućem bulu napraviti velike stvari, a sada nije na radaru, nema je u top 100. Tako da od srca, eto, poziv svima vama. Da, da, napišete, da napišete dolje uh, u, u komentar. Mi sada idemo idemo početi trošiti. Današnja prva kupovina, već standardno uvijek prva kupovina bude, uh, bude bitcoin tako da će bitcoin biti i sada. Danas sam namijenio 35% svog budžeta. Znači 35 dolara bitcoin buy bitcoin buy bitcoin. Evo ga order je prošao potrošenih prvih. 35 dolara. Idemo dalje na sljedeću kupovinu, sljedeća kupovina biti će XLM koji kupujem uredno i redovito u ovoj ovdje rubrici XLM koji je imao onaj lijepi skok prošli tjedan, međutim to ne znači da ćemo ga prestati kupovati, danas stavljamo 10 dolara u XLM. Moja sljedeća kupovina biti će kardano ada. Jednostavno vjerujem da ću na ovom projektu napraviti isto uh, lijepe rezultate u budućnosti koja je ispred nas i vjerujem da su ovo sve lijepi popusti. Tako da ću danas ovdje staviti čak 30 dolara na kardano. Baj ada baj ada. 30 dolara je otišlo na kardano idemo sada na jedan projekt koji je ovdje već neko vrijeme a on se zove Ape. Ape coin u Ape ćemo staviti 10 laganih dolara. 10 dolara danas ide u ApeCoin, buy ApeCoin. Ostala su mi, ostala su mi još dva projekta, sad ćemo odmah. Za vas koji ste preživjeli do ovog dijela videa i pratite uredno i redovito ovaj kanal, samo jedna napomena, kriptoteme.io, nemojte zaboraviti pratiti najnovije vijesti na našem web portalu, znači imamo YouTube kanal i web stranicu. www.kriptoteme.io, uvijek malo bacite oko i dajte jedan like ispod ovog videa. Jedan jedini like ispod ovog videa puno će pomoći kanalu, hvala vam najljepša od srca. Mi idemo pogledati dalje. ICP ćemo kupiti i tu ćemo potrošiti 7 dolara ICP by ICP prošle je i moja posljednja kupovina jučer sam pričao o ovom projektu uh, u, u live stream, Imali smo sinoć, skoro dva sata je trajao live stream za članove kanala i neki su me pitali za ovaj projekt i rekao sam da moja očekivanja od ovog projekta uh, privatno, znači ne u ovoj rubrici nego privatno, puta dva, puta tri biti će izlazak. U ovoj rubrici ja ne znam koja će stanje biti kad završi rubrika, Možda bi puta deset, može biti pet, 15% posto gore, zaista ne znam. Moja privatna očekivanja od ovog projekta nisu ono jednog dana kad se vrati na all time high pa ćemo biti svi bogati. Moj plan kod ovog projekta privatno je hvatat puta 2 puta 3 i izaći iz priče. Ali u ovoj rubrici ga volim dodat. Phantom, phantom, phantom. Koliko nam je ostalo ovdje 8,6 8 dolara, znači buy phantom buy order za Phantom je prošao, sada ćemo pogledati kako nam je uopće stanje, koliko imamo, čega imamo i još jednom naravno napomena ljudi, nemojte zaboraviti u opisu ovog videa čeka vas link za mjenjašnicu, by bit, slobodno si napravite nalog, idemo pogledati kakva nam je situacija, imamo znači, 2445 dolara, znači u laganom malom simboličnom smo plusiću, Bitcoin ima najveća pozicija Bitcoin, onda ide XLM, Cardano, Phantom, Algorand i onda dalje Link. Link je jučer skočio isto lijepo. Imamo dolje nešto malo XRP-a, nešto malo Ethereum-a, Matika, ICP, Ape, EGLD i dolje je ispod Ape-a EGLD, Arbitrum, HBR. Za sada to je to.